poznato da je većina osnivača stranke bandi BM365 Idemo delat do sada bila članovima stranke Bandić Milan 365, stranka rada i solidarnosti. Čemu onda ova nova stranka? Naime, kako su stranci Bandić Milan 365, stranka rada i solidarnosti, nakon dugotrajnog i iscrpljujućeg sudskog procesa od 2018. do 2023. godine, to je oko 5 godina, zbog svote od 885.000 kuna koju je tadašnji član stranke, kojeg ja popularno zovem prema talijanskom članu muškog roda il, sa velikom i, ja zovem, kao onaj, dakle taj il, je neovlašteno bez pisanog ugovora zadužio stranu. Stranci su prethodnom mjerom Trgovačkog suda u Zagrebu iz prosinca 22. godine blokirani računi. Tako je već tada, sagledavanje mogućih posljedica, u proljeće 2023. godine, dakle prošle godine negdje u 4. mjesecu, najavljena mogućnost osnivanja nove stranke iste političke orijentacije i programa, što praktično danas i činimo. Dakle, ovo nije palo s neba. Postoje uzroci i posljedice. I tada smo još najavili, jer smo vidjeli crne tmaste oblake u daljini kako se približavaju, da ako ne bude drugog izlaza, da do okončanja tečajnog postupka, a ususret lokalnim izborima, osnujemo političku stranku kao pravnu osobu, jer mi kao građani Republike Hrvatske i grada Zagreba imamo apsolutno pravo kroz zakonsku i dopuštenu formu artikulirati svoje političke ideje i interese. Mi se da živimo u gradu koji je prljav, šporak, zaključen prometom, da ljudi koji upravljaju s time koji nisu dorasli tim funkcijama, i mislim da se u Zagrebu, pogotovo u proljeće na ovim izborima, otvara veliki prostor i da sve stranke koje misle da se gradom upravlja dobro trebaju sjesti za stol zajedno, jer jedino zajedničkim djelovanjem možemo napraviti jednu dobru koaliciju, jednu dobru skupštinu, listu za skupštinu, iznijediti jednog kandidata od načelnika Zagreba. No. Mora biti zbog građana. Danas svjedočimo da ovaj grad zapravo postoji zato da bi se gušio. Mi želimo svi skupa, na platformi bolje možemo, znači to je jedna konfuzija, pa ih da odmah razjasnimo, znači na platformi bolje možemo, želimo kupiti sve. Nije bitna ideologija, jeste li crni, žuti, zeleni, vragovi, tako nebitno. Bitno je da želimo napraviti dobro ovom gradu, da želimo da javni prijevoz funkcionira, da želimo da se imamo gdje parkirati, da želimo da imamo prostor gdje možemo se sastajati i družiti. I to je smisao funkcioniranja jednog grada, a ne to da se provodi ova ili ona ideologija. Ideologija je za državnu razinu, ovo je gradska razina i ovdje treba pružiti usluge nama građanima koje plaćamo iz naših poreza.